Gužva i galama u Prijedorskoj gradskoj upravi. Riječ je o mališanima iz vrtića Radost koji su došli da vide šta je posao gradonačelnika i ljudi koji vode grad, ali iskoristili su priliku da novinarima kažu kakve sve važne poslove oni obavljaju u vrtiću. Igram se, učim nešto uvijek radim. Igram se u vrtiću i lijepo mi je, nešto uvijek radimo i crtamo uvijek nešto što i učiteljica kaže. Radimo vježbe, igramo se sa igračkama, imamo one puzle. A što najviše voliš da radiš? Da se igram sa onim puzlama. Povod posjete je tradicionalni prijem kod gradonačelnika Prijedora. Povodom Dječje nedelje, tom prilikom gradonačelnik Milenko Đaković pozdravio je najmlađe Prijedorčane, rekavši da su oni uvijek radoviđeni gosti. Mi smo izuzetno počastovani kad nam ono što najljepše u našem gradu imamo, to su djeca dođu u goste, jer oni su veseli, razdragani, ali zapamte i po nešto što im se kaže, jer će jednog dana oni svi kad budu vrijedno radili, kad završe škole, doći i zauzeti naša mjesta, a mi sve što radimo njima predajemo i to je najveća radost međusobna. Mališanima je na prijemu objašnjeno šta se radi u gradskoj upravi, a obišli su i skupštinsku salu gdje su saznali kako se donose odluke koje se tiču svih građana. Gradska uprava je ovim povodom uručila poklone, slatkiše i didaktički materijal svim vrtićima na teritoriji Prijedora. Ni djeca nisu ostala dužna, pa su gradonačelniku uzvratili poklonima, kao i pjesmom. Direktor vrtića Radost Dušanka Božić zahvalila se gradonačelniku na poklonima i gostoprimstvu. Ovo je prilika u nedelji djeteta da dođemo u posjetu jer smo pozvani kod gradonačelnika. Evo, kao što vidite, bili su divni domaćini, djeca se uvijek raduju dolasku, a iduće godine gradonačelnik dolazi u vrtić i tako to traje već dugi niz godina, zbog čega smo beskrajno ponosni i srećni. A djeca vrtića sutra nastavljaju sa obilježavanjem nedelje koja je posvećena njima, kada će pod maskama prošetati glavnom gradskom ulicom.